Tako, tako što će nam pomoći da smijenimo HDZ. To je posao građana. Na izborima 17.4. osigurati da se Hrvatsku više ne pljačka, da se Hrvatsku više ne krade i da u Hrvatskoj korupcija prestane živjeti. A onda počinje posao nas. Nas kojima ćete dati svoje povjerenje. Nas koji pred vas izlazimo sa planom i programom kako svima građanima ove zemlje osigurati bolji život. Prije nekoliko mjeseci stajao sam upravo na ovom mjestu. I došla mi je jedna gospođa koja mi je ispričala svoju priču da nakon 35 godina radnog staža njena mirovina iznosi 280 eura. I ja pitam sve vas koji me sada slušate, da li je to normalno? Da li je to način na koji ljudi u Hrvatskoj trebaju živjeti? A odgovor je potpuno jasan. Nije. A onda vas pitam još jedno. Je li normalno da predsjednik naše vlade dođe i kaže, gledajući sve vas u oči, da se u Hrvatskoj živi bolje nego ikad do sada? Ne. To je notorna laž. U Hrvatskoj se danas živi teško, a to se može promijeniti. Proračun je u 8 Plenkovićevih godina narastao duplo. Mirovine su rasle 2,5 puta sporije od toga. Zašto? Zato što ga je za umirovljenike, ali isto tako i za radnike u javnom sektoru, za medicinske sestre, za vatrogasce, za policajce, bila briga do izbornog dana. I onda se prije nove godine sjetio nešto mijenjati. Ali ljudi Republike Hrvatske nisu glupi. Oni znaju. Znaju što se događalo prije godinu dana, prije 4 godine, prije 8 godina. Znaju da ih se danas pokušava prevariti i potkupiti. Ali oni koji su korumpirani lopovi, a to su HDZ-ovci, moraju jednu stvar shvatiti. To što njih možeš kupiti, ne znači da možeš kupiti i sve druge. I zato će ona poštena, ona radišna, ona prava, istinska, domoljubna Hrvatska 17.4. pobijediti. Rijeke pravde dolaze. Jučer sam bio u Varaždinu, danas u Osijeku, u stok rijeke Drave. Jedna od rijeka koja će donijeti pobjedu, jedna od rijeka koja će donijeti pravdu. I zato izađite na izbore i donesite onu promjenu koja Hrvatskoj treba. Živjeli!